Ono što ću vam u današnjoj temi pričati biti će glavni simptomi nedostatka vitamina B12 u vašem organizmu. I mi kada govorimo o samome vitaminu B12, on jedan je od onih ključnih vitamina koji ima ulogu u proizvodnji nečega što se naziva crvene krvne stanice za normalno funkcioniranje našeg DNA i ima jako bitnu ulogu u nečemu što mi zovemo normalno funkcioniranje samoga živčanog sustava. B12, on ako nedostaje u vašem organizmu, on će se najčešće manifestirati sa sljedećim karakterističnim simptomima. Ono što ćete prvo vjerojatno moći osjetiti je da imate blijedu ili žučkastu kožu. Osobe sa nedostatkom vitamina B2 često izgledaju blijedo, imaju blagu žutu nijansu na koži i bjeloočnicama i puno puta određeno stanje se čak može poistovjetiti sa nekakvom žuticom. To se događa radi toga što upravo onaj bitan vitamin B12 u vašem organizmu normalno ne funkcionira i vaša proizvodnja, rekli smo, onih crvenih krvnih stanica u vašem tijelu je značajno narušena i posljedica svega toga vidite kako možete imati, rekli smo, problema sa blijedom i žučkastom kožom. Dalje što će se karakteristično kada osobe imaju problema sa vitaminom B12, imat ćete značajnu količinu slabosti i generalnog umora u vašem organizmu. Ono što je, možemo reći, tijelo nema dovoljno vitamina B12 zato što nema dovoljnog stvaranja crvenih krvnih stanica. A te crvene krvne stanice su apsolutno prioritet svima nama u prenosu kisika do naših tkiva u našemu tijelu i kao rezultat toga vaš organizam nema dovoljnu količinu kisika, normalno kisik normalno ne cirkulira putem našeg samoga sustava, ljudi se osjećaju generalno odmah puno slabije, puno umornije i to je jedan od karakterističnih simptoma upravo nedostatka vitamina B12. Dalje što ćemo reći, vitamin B12 itekako ima ulogu u našem živčanom sustavu i mi kada govorimo o normalnoj funkciji naših živaca, ljudi u smislu nedostatka vitamina B12 puno puta će u tijelu imati onaj osjećaj žarenja, peckanja, trnjenja koji će ići kroz određene dijelove njihovog organizma. I rekli smo, jedno bitni razlog zašto taj vitamin B12 djeluje na same živce je upravo onaj dio samog omotača koji se naziva mijelinska opna u našemu tijelu. I generalno ovi vitamini B skupine, govorimo onda i o vitaminu B12, ima ključnu ulogu u pravilnom funkcioniranju same mijelinske opne u živcima i kada njega nema, rekli smo, žarenje, peckanje, trnjenje, sjevajuće senzacije u vašem tijelu mogu biti karakterističan prikaz nedostatka vitamina B12. Dalje što će se dogoditi, ljudi itekako imaju problema u pokretljivosti i kretanju, jer rekli smo puno puta upravo sami nedostatak vitamina B12 uzrokovat će još veću ukočenost u vašim zglobovima i generalno ovdje se najviše referiramo na one osobe koje su starije životne dobi i koje vjerojatno imaju nekakve probleme sa zglobovima. U smislu artritisa, artroza, teške pokretljivosti i još ako vam fali ovaj vitamin B12, vama će situacija se definitivno pogoršavati. Dakle, poremećaji pokretanja, mobilnosti, pojačavaju se uslijed nedostatka vitamina B12. Dalje što ćemo reći, definitivno možete imati određene čireve u ustima, upaljeni jezik. Mi kada govorimo o ovim vrstama problema, ljudi itekako mogu imati problema i sa samom usnom šupljinom, specijalno sa jezikom i određenim vrstama oboljenja unutar usne šupljine. Isto je karakterističan simptom nedostatka vitamina B12. Nedostatak vitamina B12 može utjecati na vas da otežano dišete i da imate čak probleme sa vrtoglavicom. Ono što djelujemo, kisik, rekli smo, ne dostiže u naš organizam onako kao što bi trebalo i ljudi puno puta, rekli smo, posljedice svega toga imaju problema i sa dahom i sa vrtoglavicom i opet to ima vezano je sa ovim crvenim krvnim stanicama i nedostatkom kisika u našem tijelu i našem organizmu. I još jedan simptom koji se može javiti kod nedostatka vitamina B12 su
poremećaj, dakle, vida. Jedan od simptoma je zamagljeni poremećen vid. Puno puta nedostatak vitamina B12 rezultira oštećenjem, dakle, ovih očnih živaca u samome oku, i posljedica svega toga vi možete imati, dakle, moguće da imate nedostatak samoga vitamina B12, i vitamin B12 kada ga nemate, on moguće da značajno utječe i na promjene raspoloženja, dakle, na dnevnoj bazi. Upravo ono što će se događati, osobe mogu puno puta biti depresivni, čak problemi sa samom demencijom itekako mogu biti, dakle, karakteristični za nedostatak vitamina B12. Nagle promjene raspoloženja, rekli smo specijalno depresija i demencija, mogu biti i vrlo rijedak simptom nedostatka vitamina B12 može biti jako visoka temperatura. Međutim, sve ono što smo prije nabrojali vama će ukazivati da vi imate nedostatak vitamina B12. Za pravilno postavljanje dijagnoze ovoga problema najbolje je odraditi krvne dijagnostičke pretrage, možete utvrditi točno što je i da onda možete aktivno uzimati sami vitamin B12 za normalno funkcioniranje vašega tijela. Moja prva knjiga, Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti, službeno je u prodaji. I svi vi koji želite kupiti knjigu, posjetite moju internetsku stranicu www.mariolab.eu ili nas kontaktirajte na brojeve telefona koje vidite na ekranu i dobit ćete upute kako kupiti moju prvu knjigu.